svih informacija koje smo čuli, koje slušamo, da se razdvojimo, da našoj duši možemo reći, dušo naša slavi Gospodina, kao što je David govorio, da sve stvari koje nas ometaju, da bi samo njegovu prisutnost iskusili, da smo fokusirani na njega kao jedno srce, kao jedna misao, da možemo primiti ono što on ima danas za nas. Ja vjerujem da će nas danas dodirivati Duh Sveti, da će neko biti sjedin, oslobođen, da ćemo učvrsnuti i izrasti zajedno. Hvala ti Isuse na tvojoj milosti danas dostupnoj, na anđelima koji su ovdje već raspoređeni i samo čekaju da nas dotaknu, na usnama koje su spremne slaviti danas, slaviti tebe, da ti primiš naše slavljenje koje dolazi iz srca. Hvala ti Oče što naše usne mogu slaviti tebe, da riječ nije daleko, da je u našem srcu, da je pored naših usana, riječ života koju možemo izgovarati, tebe hvali, tebe slavi i vidi tebe Isuse na tronu milosti, koji oslobađa te rijeke milosti u nas, za sve što nam je potrebno, da bi nas osnažio, da bi mogli ući, ne da bi mogli ući, nego da bi mogli stajati čvrsto u tom svjetlu koje si nas ti uveo, iz kraljestva tame u kraljestvo svjetla, ljubljenog Sina Očeva. Hvala ti Isuse na svemu. Hvala ti Isuse na svemu. Mi slavimo tvoje sveto ime danas. Slavimo. Možemo se ustati. Slavit naši Gospodina. Slava ti Isuse. Naš duh oživio po mjeri u njegovo evanđelje i slavimo i uživajmo u njegovoj prisutnosti. Slava tebi, Gospodine Isuse. Hvala ti, Bože naš. Hvala ti, Bože naš. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti na svemu što ćeš učiniti danas. Hvala ti na tvojoj ljubavi koja je vječna za nas, Bože. Hvala ti. Hvala ti, Gospodine. Slava tom imenu. Ti samo želimo reći ime Isus. Samo želim reći ime Isu, u svako srce, svaku misao, jer znam za mir u njegovoj blizini, kažem Isu. Svaka ovisnost ne slomi se, objavljujem sad nadu i slobodu, kažem Isu. Samo želim reći ime Isu, u svako srce svaku znam za mir u njegovoj blizini, kažem Isu. Samo želim reći ime Isu, dok svaka ovisnost ne slomi se. Javljujem sam nadu i slobodu, kažem Isu. To ime moćno, ime što liječi i život je. Kroz tamu svjetli, ko vatra je.
reći ime Isu. Svakom strahu i depresiji, zarobljenoj duši u tjeskobi, kaže mi and
je oružje. Kričem haleluja. Bog se bori za mene. Usre doluje, slavim te ja. Sve jače se čuje, zvuk slavljenja. Oh,
Na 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 na
Na tvojim rijekama iseljenja. Hvala ti što je ovo danas služba iseljenja i što će te rijeke teći i dodirivati mnoge, nadam se sve koji su prisutni. Amen. Može samo ovo. Evo, danas će ipak biti više slavljenja. Ja ću jednu kratku riječ reći oko iseljenja, tako da možemo primiti i biti u prisutnosti
i poravnati, da razmaknemo neke dnevna razmišljanja ili možda neke stvari koje su vam se zakačile po putu ili od ljudi ili od okolnosti ili od sredine ili od bilo čega. Da možemo boraviti u duhu, da možemo primati ono što Gospodin ima za nas. Samo ću napraviti neke najave prije. Sljedeću nedjelju, to 22. sljedeća nedjelja. 21. Sljedeću nedjelju imamo noć slavljenja. Imamo još Andrej Grozdanov će se pridružiti našem bendu, tako da će biti pojačanje. Imamo znači noć slavljenja, onda nakon toga imamo goste iz naše goste, našu ekipu iz Srbije. Bobo i Tijana će doći. Evo imamo dva dečka ovdje iz Beograda, možemo jedan pozdrav. Šestnestog i 17. imamo malu kratku konferenciju u Splitu, petak i subota, 16. i 17. Ko želi doći može se priključiti. Beograd imamo otvorenje u trećem mjesecu, ne znam kada, još prije toga u drugom, sam zaboravio, ja ću biti samo u Makedoniji za jedan vikend. I onda imamo Ravija i cijelu ekipu, 20 ljudi se evo najavilo već da će doći s njime. To će biti, ja mislim, intenzivnije nego što smo mislili, sreda, četvrtak, petak, subota i nedjelja. U raznim programima, tako da pripremite srca, to će biti dosta intenzivno, evo neki koji su se već susreli sa tim stvarima, već su osjetili kako to izgleda, tako da imamo otvorena srca za ono što Gospodin želi da napravi u ovoj godini. Ja vjerujem da ovo godina će biti posebice sa naglaskom Duh Sveti nas vodi na iseljenja. Emocionalna iseljenja, iseljenja bilo kojeg tipa, fizička itd. Mnogi ljudi nose stvari na duši iz prošlosti i ne mogu zakoračiti u novo. Danas ćemo također moliti oko toga i Gospodin želi da ga susretnemo, da nas Duh Sveti dodirne direktno. Znači ja razumijem, nekad ljudi imaju očekivanje od službenika, od ljudi koji mole itd. Nekad, Bog će to napraviti i kroz ljude, apsolutno. Ali ja želim da svi nekako izrastemo u tome da očekujemo direktno od njega. Jer Duh Sveti će te iscijeliti i da niko ne stavlja ruku na tebe. Iscijelit će te u prisutnosti, samo kad se uđe, već se osjeća prisutnost njegova. Imamo nekoliko iscijeljenja, u zadnje vrijeme isto smo čuli, ljudi imaju instantne iscijeljenja od raznih stvari, nakon čak i dužeg vremena. I šta još imamo za najaviti? Ništa. Kako? To je to. Split sam rekao. To mislim, nisi slušao. 16. 17. Pa ko hoće se može doći još priključiti. I to je to. Možemo ići u službu. Želim bi da još zahvalimo Duhu Svetome na svemu što će čini danas i da se priključimo zajedno u molitvi. Možete se pridružiti sa mnom. Hvala ti, Oče. Hvala ti što si nam dao Tvoga Svetoga Sina. Hvala ti što je On ispunio plan za čovječanstvo, za naše živote. Hvala ti što si nam ga dao, što On boravi u nama. Duši Sveti, hvala ti na Tvojoj prisutnosti ovdje. Hvala ti što rijeke živih voda teku iz nas. Hvala ti što to iscjeljenje nije ni daleko izvana, nego je u nama. Hvala ti što ono može poteći, može dodirivati druge. Hvala ti što ti direktno možeš djelovati. Hvala ti na anđelima koji su ovdje postavljeni. Hvala ti na svim iscjeljenjima, na svim oslobođenjima, na svim doticajima koje ćeš ti danas dodirivati svakog ovdje prisutno. Hvala ti na emocijama iscijeljenih. Hvala ti na duši koja će moći raskinuti sa prošlošću. Na duši koja će moći reći dosta. Da ćeš ti moći reći svojoj duši, kao što je David rekao. Dušo moja, dosta je. Hvala ti, Gospodine, što ti danas činiš nešto novo. Da uđemo u novu sezonu, ne sa starim stvarima, ne sa starim mislima, ne sa starim načinima. Samo ti to možeš, Gospodine. Mi otvaramo naša srca. Predajemo se s povjerenjem. S povjerenjem u jedinog koji je došao dati svoj život za nas. Hvala ti, Isuse. Hvala ti na Tvoje milosti koja nam je udjeljena, koja nam je data. Hvala ti da sve ovo ti činiš i sva slava ide tebi. I ti uživaš da je Tvoja slava vidljiva u nama, na nama, oko nas. Hvala ti što ti podižeš Tvoju crkvu. Hvala ti što Tvoje tijelo je jedne misli. Da Tvoja prisutnost može biti silna i snažna u svemu što želiš za svakog od nas i za sve nas zajedno. U Isusovo moćno ime. Amen. Juhu. Nekad kad idemo u riječ, onda stvarno nam se otkrivaju druge razine, druge dimenzije, druge dubine duha koje
mi nekad nam klikne, ali ne živimo u njima stalno i onda moramo se prisjećati, moramo rast u tim dubinama. Moramo rast u molitvi također. Ono. Ja vjerujem da moramo rast u molitvi. Za ovo što Gospodin želi da učinimo, treba nam molitve, treba nam više molitve. Aleluja. Efežanima 2.21 kaže, u njemu je sva građevina sastavljena i raste u hram svetu Gospodinu. U njemu ste i vi sazdani za prebivalište Božje u duhu. Mi smo sazdani za prebivalište Božje u duhu. Znači, moramo razumjeti jednu činjenicu. Ti moraš razumjeti jednu činjenicu. Svako od nas posebno, da je on posebno u tebi, baš u tebi. Da, vidi, tamo u crkvi je prisutnost, da, vidi, ovaj pomazanik ima prisutnost, ali vidi, ti, baš ti osobno imaš Božju prisutnost i trebaš imati poseban odnos sa njime. No zašto mnogi ljudi imaju Duha Svetoga u sebi i onda i dalje možda su bolesni ili se razboljevaju? Postoji također neko znanje ili neznanje o djelovanju Duha. I sad svi znaju, Duh djeluje izvana, Duh djeluje oko nas i služi nam, ali moramo znati da Duh Sveti djeluje i u nama. I služi i u nama, u tebi. Ne u nama, u nama opet je nekom je pregeneralna stav. U tebi, kaže, u meni je Duh Sveti. I on služi u meni. On ima službu i u nama. Postoji služba Duha Svetoga, ali ona je na razne načine. On te osnažuje, kaže riječ. On je tvoj savjetnik. On te gradi, on te obnavlja, slava mu Gospodu. Ti mu možeš dozvoliti ili ne. Možeš mu onemogućiti. Da li svjesno ili nesvjesno, sa znanjem ili neznanjem. On ne može bez tvoje dozvole često neke stvari učiniti. Mi moramo postati svjesni toga. Jer širina tvog utjecaja ili tvog napretka ovisi također i o znanju. I to nije neko generalno znanje, nego znanje ne možemo odvojiti od Božje riječi. Jer Božja riječ nešto kaže i govori nešto. Pa zašto Bog ne napravi? Pa možda ga mi nekad zaustavljamo. Možda ga mi zaustavljamo. Naše tijelo je hram Duha Svetoga. Da li si spoznao tu istinu i živiš u skladu s time? I nekad je preteš, joj, pa jučer sam se griješila. Pa kako uopće ne pomišljaš da Bog i dalje stoji u tebi? Misliš da se on sablaznio? Jesi ga prihvatila? Možda nisi. Možda još nisi prihvatio Isusa kao svog gospodina. Možda nisi svoje srce potpuno predao. Možda ne izgovaraš da je on gospodin. Super, na super si mjestu. Jer to možeš danas zatražiti. Možeš zatražiti danas, skupa s nama. Možeš zatražiti doma, u svojoj sobi. Možeš kad god otvoriti srce i reći, ja vjerujem u tebe. Vjerujem ono što ti učinio. Budi moj gospodin. Ja želim ti se potpuno predati. Ali često nekad spoznaju ljudi istinu, ja vidim generalno oko nas, ljudi spoznaju istinu, onda traže još neke dodatne stvari. Još im je nešto potrebno da bi nadopunilo Isusovom križu. Možda nismo razumjeli što je Isusov križ još. 2 Korinčanima 6.16 kaže, kakav sporazum hram Boži ima s kumirima? Jer vi ste hram Boga živoga. Pa kao što reče Bog, prebivat ću u njima i hoditi među njima. I bit ću njihov Bog, a oni će biti moj puk, moj narod. Da li još uvijek trčiš za idolima ako nemaš instant rješenje? Ja ne kažem da ideš na neki kip negdje na trgu ili da si ga doma stavio pa da mu se klanjaš, ali možda imaš neke druge stvari u koje stavljaš više povjerenja nego u Boga. Možda je to malo jedna dubina koju trebaš sagledati. Da li su ti Bog i njegova riječ, samo jedno bljedo rješenje, jer možda tvoja savjest još nije toliko očišćena od nekih grubih materijalnih stvari ili okoline koja ti nameće neke stvari. Možda još uvijek trebaš tu zapečačenost u svome duhu, njegove prisutnosti, njegovog duha. I ne samo to, nego da se to oslobodi na tvoju dušu. Jer duh u tebi proizvodi nešto. Kaže Božja riječ da duh u tebi proizvodi htjenje i djelovanje. I Duh Sveti u tebi te navodi na dobre stvari. On te navodi na dobre stvari. Ali tvoja duša se nekad bori s tim. Duša je ta poveznica između duha i tijela. I onda nekad se bori s tim. Nekad stare stvari dolaze, pa bole, pa se prisjećaju, pa sjećaš se svog nekog prošlog života. Ali da li ne razumiješ
U kojem si ti sa životu? Koji život sada imaš? Želim to proći da naglasimo, da možemo znati kad idemo dalje u slavljenju, u molitvu, da znamo tko smo, da znamo kako primi. Ajmo biti u Rimljanima 8.10, kaže. No ako Krist jest u vama, tijelo je doduše mrtvo zbog grijeha, ali duh je život zbog pravednosti. Ako li duh onoga koji je uskrsnuo Isusa od mrtvih prebiva u nama, u vama, onaj koji Krista uskrisi od mrtvih oživit će i vaša smrtna tijela po duhu svojemu koji prebiva u vama. On prebiva u vama, u nama. To znači da je tvoj problem bolesti zauvijek riješen. Možda ovo zvuči preoštro nekome. Možda ljudi misle da znaju stihove, iscijeljeni smo u njegovim ranama, sad da ne ulazimo u neke teologije dublje, jer to može značiti da, dobro, neću to ulaziti, jer je i narod Izraela treba iseljenje od otpadništva, ali za nas se nešto novo još i više dogodilo. Iseljenje u nama, prije smo pjevali rijeke teku iz nas. Da li su to i rijeke iseljenja? Da li taj vječni život ima bolest neku? Da li taj vječni život je duhovni ili fizički? Da li taj vječni život je s neba ili sa zemljom? Nije li Isus pomirio nebo i zemlju u sebi i postavio sebe u tebe, u Duhu Svetome? Da li taj vječni život ima neku bolest u sebi ili neku slabost? Ja mislim da nema. A šta sad on priča? Pa vidi, onaj službenik je bio bolestan, onaj pastor je bio bolestan. Pa šta to mene briga? Pusti ti iskustvo drugih ljudi. Okreni se na Božju riječ. Okreni se na Božju riječ. Nije bitno što se događa. Nemoj ulaziti u tome šta se nekome nešto desilo. Neko on odgovara za sebi, ti ne znaš šta je on otvorio ili šta je ona otvorila. Nema sad osude u Kristu ili nikome, ne? Ali hoću reći, riječ treba tebi biti prvo mjerilo. Jer kad ona zaživi, kad osnaži, ja ti govorim iz mog primjera, ja nisam bio bolestan 20 godina, recimo kad ljudi dobe grip ili nemam pojma šta, ja ne dobim. I onda svi oko mene imaju, ja ne dobim. Imao sam COVID, ali nisam imao neke simptome ili ne znam šta. Ali jednostavno, mi moramo imati to uvjerenje. Pa znaš, kao normalno, pa dobro, pa može ti se. Pa zašto to trebaš imati kod sebe? Ne trebaš ni to razmišljati, samo ti govorim o nekim načinima razmišljanja. Jer je Isceljitelj u tebi. Učinio je svoj dom u tebi. Učinio je svoj dom u tebi. Kaže da je mrtvo tijelo radi grijeha može živjeti. Kamo li neku bolest? Kamo li neku bolest da ne može maknuti? Nema više briga, nema straha. On živi u tebi. To je stvarnost novog stvaranja. To je stvarnost novog svijeta u koji nas je Isus uveo, u kojem mi trebamo naučiti kako hodati. Da li si možda bolestan ili bolesna više od toga što je Isus bio mrtav? Duh Sveti je došao i oživio je tijelo. Sila živi u tebi sada. Oživit će tvoje tijelo. Osnažit će, obnovit će ga. Izunutra te rijeke teku. Izunutrine moje te rijeke teku. I one preplavljaju moju dušu, preplavljaju moje tijelo, preplavljaju moje misli, moj um. I one ne samo to, nego iz mene izlaze van i dodiruju druge ljude. Jer riječ koju govorim, ona ima život. I riječ koju ti govoriš, ima život. Zato kaže da pazimo što govorimo. Naš jezik je vrlo važan. Vrlo važan. Kormilo tog života okrećete u razne smjerove. Mnogi kršćani misle da je bolest normalna. Tako su ih naučili. Tako su ih podučavali. Tako naokolo govore. Imaš crkve. Imaš institucije. Imaš institute koji govore protiv darova duha, protiv sile, protiv iseljenja, protiv djelotvorne sile koja djeluje sad, danas. Jer vjera, kako je, kad je vjera? Sad, amen. A naići će neki saduceji pa će početi raspravljati oko toga. Čim raspravljaš, čim stvaraš sumnju, čim to dijeliš, odmah se gubi taj tek duha. Govore riječ, ali sile njene su se odrekli, kaže riječ. Ako ti imaš oko sebe 10 ljudi koji vjeruju, tebi će biti lakše. Govorili smo 100 puta. Okupi oko sebe ljude koji ti pomažu u tom napretku. Okupi oko sebe ljude koji su čak i bolji od tebe i pametni od tebe. Da te izazivaju na više, da ti pomognu da izrasteš. A ne neke koji te stalno žele držati nazad.
Haleluja. Svih voliš, haleluja, ali odlučuješ kako ćeš stvari raditi. Ako ti je samo, vidi, samo jedna osoba ti je dovoljna, samo jedna osoba ti je dovoljna da nju slušaš što ti govori. I bit će ti dovoljno. A to je Duh Sveti. To je Duh Sveti. Ako znaš kako čuti i šta prihvatiti. Neznanje je ono što nas koči i obmanjuje. Šta ako jedem nezdravo? Šta ako popijem neki otrov? Riječ je rekla, ti otrovi ne diraju. Da te otrovi ne diraju. Ja ne pazim puno što jedem. U zadnje vrijeme malo više, sve više. Moram paziti. Ali prije nisam pazio i opet nisam bio bolestan. Ako ti misliš da ti stvari mogu naštetiti, možda nisi još razumio šta znači osoba sa Duhom Svetim. Sad kad si novorođen, jedeš sve, nema više čisto nečisto. Nije ti problem oko toga. Ja ne kažem da ne moramo jesti zdravo, aleluja, ali kažem da ne možeš staviti svoje povjerenje u to. Nego stavljaš svoje povjerenje u Božju istinu, u njegovu riječ i njegovog Duha. To je previše za New Age. Ovo je previše za New Age. Neko će se uvrijediti. Neki su opčinjeni prehranom. Pazi da ne bude, da sve mora biti po pesu nekom, treba biti ovako, treba biti onako. Ali ako pouzdanje staviš u hranu, propustit ćeš mnogo toga. Nijedna hrana te neće oživjeti, nego Duh Sveti. Amen. Duh Sveti. Onaj koji Krista uskrisi od mrtvih, oživit će i vaše smrtna tijela po duhu svojemu koji prebiva u vama. Po duhu koji živi u vama. Da li Isus tvoj gospodin? To je bilo retoričko pitanje. Kako znaš? Da li govoriš to okolo? Da li možeš svjedočiti da je on tvoj gospodin? Ne samo da vjeruješ u srcu, nego da izgovaraš, da svjedočiš. Da si oko toga uzbuđen. Da znaš reći, čak kad to nije možda dobra situacija za tebe, koja će ti možda, neko će se okrenuti protiv tebe. Ili je samo Isus jedan od ekipe. Jedan od ekipe neke. Da li znaš da se u njemu sve suzdrži? Da li znaš da Isus je onaj koji sve suzdrži, svaki atom, svaku stanicu, svaki dijeliš tvoga bića, svaku misao, sve je stvoreno po njemu i za njega. A kaže Ivan 1.12, a svima koji ga primiše, dade vlast da postanu djeca Božja, onima koji vjeruju u njegovo ime. Koji bijahu rođeni ne od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževje, nego od Boga. Nego od Boga. Ljudi misle kad se na novorode, evo to je problem većine kršćana. Ljudi misle kad se na novorode da imaju dva života. Jedan vječni i jedan ljudski. Je tako? Kako to sad razdvoji? Ali ovdje kaže, vidi, da ti nisi rođen od krvi, ni od volje tjelesne, od sjemena tvojih roditelja, kaže drugi stih. Nego si rođen od Boga. Kaže da je Otac nebeski i sad Otac tvog duha. I da si novorođen i da imaš novi DNK. I da sva ona prokletstva koja ljudi nabrajaju od tjelesnosti, da ti više to nisi ti, to je umrlo. Taj čovjek je umro. Nego imaš neku novu poveznicu i novu baštinu. Ti nemaš dva života, jer je taj vječni život nadomjestio tvoj ljudski život po kome si prethodno živio. Stari čovjek je umro. I zato je vrlo teško objasniti gubitak spasenja. Ako si novorođen, stvarno novorođen, trebaš ozbiljno to sagledati. Jer ako te neko od toga odvlači, može ti govori neko drugo evanđelje. Vidim ove dane neki poznati pastori govore, pa dobro, ovo je pogriješio, pa dobro, ono je pogriješio, pa samo smo ljudi. Ne, nisi samo čovjek. Ti si novo stvorenje u Kristu. Samo čovjek znači, ja mogu raditi šta hoću, mogu griješiti, ja imam isprike. To znači. Ja nisam samo čovjek. Ja sam na novo rođen. Duh Boži boravi u meni. Rijeke života teku iz mene. Moj stari čovjek je umro.
Ja nemam dva života. Ako misliš da imaš i dalje dva života, ti hodaš u konfuziji. I to se događa kad se ljudi na novorode, to smo svi prošli. Ako je neko mlad u Kristu, nemojte svačati to kao da se samo vama događa, svima se nama to događalo. Mi smo rasli u spoznaju riječi, rasli smo u spoznaju onoga što Isus napravio. To je u nama se učvrsnulo, to je u nama naraslo, to je u nama donijelo plodove naknadno, ali u početku smo se i mi borili. Ali kad je zaživjela ta istina, kad zaživi istina onoga što je Duh Sveti napravio, to onda mijenja okolnosti. Jer šta ti se prva stvar koja će se desiti? Danas ćeš možda primiti, a sutra ćeš imati 5 kontrareakcija i će ti neko govoriti suprotno. Okolina će govoriti suprotno, ovaj će govoriti suprotno, ona će govoriti suprotno. Stavit će ti sumnje u Božje istine. Sumnje u mene će, neko će ti govoriti da ja ne znam. Ti razumiješ što đavo sve može reći? Aleluja. Samo znanje Božje ti može omogućiti napredak. A ne možeš ga izbjeći, a da ne gledaš riječ, jer moraš ga naći u riječi. Moraš to naći u riječi. To mora oživjeti iz riječi. Jedina potvrda i tvog novorođenja, i tvog spasenja, i svega, nije to što sad neko je super duhovan, ta sad, što je se ja osjećan ovako ili onako, nego jedina potvrda da si ti spašen i novorođen, ti je u riječi. Ti trebaš čitati riječ. To je od vitalne važnosti. Imaš jedan novi život koji trebaš razumjeti. Ljudi koji nemaju Duha Svetoga imaju život po krvi, što govori riječ. Po sjemenu roditelja još uvijek. Ali tvoj život nije po krvi i mesu, nego po duhu koji je u tebi. Po duhu koji je u tebi. Kad Isus proboden, oni su htjeli provjeriti da li je živ. Pa su proboli kopljem. I onda je izašla još krv. I izašla još i voda. On je bio bez krvi. Bez krvi je bio. Razumiješ? Šta je otključilo? Otključilo tvoju slobodu. Jer ono što ga je podiglo je Duh Sveti. Duh Sveti, sila uskrsnuća je došla u njega i podigla ga je. Isto tako podiže tebe. Neovisno o tvojim tjelesnostima. Duh Sveti je onaj koji te oživljuje. Ti nisi kršćanin zbog toga što si se pokajao ili što je ovaj... Ti si kršćanin zbog toga što je Isus uskrsnuo i ti si skupa s njim uskrsnuo. Nakon što te ono pravdu na križu i ti si prihvatio ono što je on učinio. Jer je tvoj čovjek, kaže reč, umro skupa s njime na križu, pokopan i onda uskrsnuo. Haleluja. Tvoj ljudski čovjek, nemaš dva života, to moraš razumjeti. Pa kako sad, kako s onim prošlim životom, kako s onim... Evo vidiš, i mi imamo prošli život, ali to nije reinkarnacija. Imamo život prije križa, imamo život poslije križa. I u horoskopu smo svi rođeni pod znakom križa. Amen. Možda izgleda monotono, ali haleluja, puno je sile i slave. I nema boljeg. Njegova krv je bila isurena za grijehe mnogih. I podignut je po slavi Oca, po Duhu Svetu. Imam bolest radi ovoga ili onoga. Ne znam zbog kojeg grijeha. To nema uopće veze. Ti znaš kako je možeš maknuti. Jer Duh Sveti oživlja tvoje fizičko tijelo. Duh Sveti te iscijelio. Tvoje emocije, tvoj um, tvoje misli. Sve, sve živo on iscijeljuje. On je život. On je pravi život. Jer Adam je jedan koji je bio duha, koji je bila duša živa, a Isus je onaj koji je bio duh životvorni. Isus je dobio život od oca Zoe koji nije imao Adam. To je duh, to je život koji oživljuje. Naš riječnik nije dovoljno dobar da interpretira ono što grčki i hebrejski može obrazložiti. Kao što ima više riječi za ljubav, kao što ima više riječi za mudrost, kao što ima više riječi također i za život i za razne druge stvari. Postoje razlika između Božjeg života i onog života koji imaju svi ljudi drugi i životinje. Ako li duh onoga koji uskrisi Isusa od mrtvih prebiva u vama, onaj koji Krista uskrisi od mrtvih oživjet će i vaše smrtna tijela po duhu svojemu koji prebiva u vama. Evo, dva put ponavljam, koji prebiva u vama. Zato je važno da proučavaš riječ, da vidiš taj život. Važno da imamo temelje na kojima gradimo našu vjeru. Proćemo sad još par stvari, jer
Jer ja ne mogu tebe odvojiti od gluposti. Ne mogu reći, aj sad dosta, vidi, nemoj misliti sve ove gluposti oko sebe ili sve te stvari. Ja ne mogu. Ti trebaš donijeti odluku za neke stvari. Treba ti se razotkriti. A Isus ti to treba razotkriti. I onda ti trebaš u većoj mjeri to odlučiti. Odlučiš da 100% staviš pouzdanje u njega. 100% pouzdanje u njega. Matej 13.15 kaže, jer usalilo se srce puka ovoga, te ušima jedva čuše, a oči svoje zatvoriše, da očima ne vide i ušima ne čuju i srcem ne razumiju, te se ne obrate i ja ih ne iscijelim. Znači, nije mogao ni Isus svih iscijeliti, znamo tu priču. Je tako? Nije mogao. Jer oni nisu čuli, nisu bili otvoreni, nisu bili namješteni da srcem prime tu nadnaravnu istinu iz područja duha koje je jedino, koje je u stvari uzvišenije područje, koje je ona stvarnost, ona prava stvarnost. Jer i vjera je dar Boži koja dolazi iz nadnaravnog. Mi smo krenuli sa iseljenjem, ja sam bio služio po svijetu, pa su ljudi dolazili doma kod nas, pa u crkvu, pa i sad tu samo dolaze. I ljudi budu iseljeni od ozbiljnih problema, i od karcinoma, i od svakakve situacije se dogodi. Aleluja. Nekad me vjera pokretala, pa sam malo poslije i proučavao i počeo razumjeti neke stvari. Nekad ljudi dođu prime i onda odu i izgube. Od vidljivih, izuzetno teških stvari koje ni medicina ne može razriješiti. Jer nekad trebaš primiti ili zlih duhova, isto na primjer. Isti princip, jer nekad je bolest povezana sa zlim duhom. To znamo već. Nekad zli duh ode, pa bolest ode. Jer nakon što primiš, kao prvo trebaš imati iščekivanje. Trebaš znati zašto je to moguće, zato i govorimo. Trebaš primiti i onda kad primiš, trebaš to zadržati. Trebaš se učvrstiti u toj riječi. To za tebe treba biti, probijaš sve okolnosti, sve, 500 ljudi govori suprotno, a ti razmišljaš na jedan određen način. Ne možeš razmišljati starim mindsetom. I ljudi razmišljaju, pa šta, stvarno sam iscijeljen, pa zašto bi se to baš meni dogodilo, pa ko su ovi koji, zašto bi vjerovao tome što oni govore. Netko kaže odmah nešto krivo o nama, odmah spadne vjera. Vidi, đavo je lukav. Đavo igra uvijek po istom sistemu. Dođe i želi ukrast. Želi uništiti, želi ubiti. Znamo njegov sistem. Dan danas mi vidimo ljudi nekad se iscijele, pa onda ponovno pitaju, ponovno daju mjesta sumnji, strahu, nevjeri. Očekivanje je važna stvar. Takva je sredina i okolina da je teže kod nas imati taj prolaz vjere nego možda nekim drugim mjestima na svijetu. Gdje je otvorenije, gdje više ljudi vjeruje na određen način. Zato mi moramo biti i odvažni u tome i ono, nismo slučajno ovdje rođeni. Znači, mi imamo određen zadatak. Mi smo ipak malo, Bog je odabrao neke malo specijalnije da se može boriti s ovim okolnostima oko nas. Razumijete? Aleluja. Ljudi traže rješenja i onda dođu na Božju riječ, pa idu kod neke gatare, pa idu kod vračara, pa nakupe svakakvi miks. Mi znamo, političari naši, poznati glumci imaju već svoje neke strateške vidovnjake, gatare kod koje odlaze, onda samo ulaze u proklestvo, ne znaju šta će, zašto, onda dođu ponovo, onda taj vidovnjak čak vidi nešto i kaže, vidiš ovaj vidi, to je, ali ništa ne rješava. I onda samo plaćaju više. I jednostavno postane jedna ta kolotečina koja odvodi neka proklestva, jer Božja riječ je zagušena, ako je uopće bila, nije oživljena u toj mjeri da je iznad svega drugoga. Da ništa ne može porušiti. Sila Duha Svetoga manifestirana. I kad riječ govoriš, eto ti đavol odmah, kad se sila manifestira, eto odmah đavol. Nitko ga nije pozvao. Ali on odmah dođe. Ako si sin Boži, učini to i to. Odmah dođe da posumnjaš. Odmah dođe da posumnjaš. Niko neće proći bez tog procesa, ja odmah kažem. Zato kršćanstvo nije mislim, spasenje svatko može razumjeti, ja to uvijek objašnjavam. Može razumjeti i onaj ko ima ono vrlo nisko razumijevanje, jer je Bog to tako pojednostavio. Ali da biš narasao, da biš se izgradio, da biš probio,
To je na druga razina. U šta imaš povjerenje? U šta ako nije Sin Boži? Jer vjera je zarazna. Vjera je zarazna. Vjera odvodi ljude zajedno u te spoznaje, u te istine. Prije nego što se ti uopće suočiš sa đavlom ili ga izazivaš, on dođe, bez poziva. Da li si ti novo stvorenje? Da li je Duh Sveti u tebi? Da li ja imam pravo na iseljenje ili moram to zaraditi? Da li sam dovoljno dobar ili dobra? Da li me Bog stvarno voli? Da li ja zaslužujem? Ili onaj drugi bolji od mene? Šta trebaš imati u tom slučaju? Štit vjere. Bog te premio. Odbijaš svaku strijelicu. I neki od vas ste sad u toj fazi. Izgrađuje se vjera u vama. I trebate štit da odbijete strijelice. Iz kuda god dođu. I zato je dobro imati ekipu koja stoji čvrsto u nekim stvarima. Da se povežeš na tuđu vjeru u početku da te nosi. Ili da čuješ, ako ništa drugo, neki su bili mudri pa su, nisu nas baš slušali odmah, ali su proučavali. I onda su slušali druge i nas. I onda po putu se stvari skristalizira, jer onda čuješ razne informacije. Govorim sad općenito, možda nekome to govori. Ti si izuzetno opremljen i opremljena. Ja imam Boži život u sebi. Ti to moraš znati, odvažno reći. Ja sam drugačija. Ja se toga držim 100%. Ako je Duh Sveti u tebi, i reč govori, ako je Duh Sveti u tebi, ako je Duh Sveti u tebi, kaže, koji je Isusa iskrsao od mrtvih, oživit će i vaša smrtna tijela. Iako je tvoje tijelo mrtvo radi grijeha, ako je Duh Sveti u tebi, on će ga oživiti. Zašto? Da li znaš zašto? Jer si dobar? Jer si zaslužila? Prije smo pročitali. Radi pravednosti. Oživit će ga radi pravednosti. On će donijeti isceljenje, donijet će zdravlje. Umjesto da moliš nekad da te Bog iscijeli, možeš to vidjeti. On je bio mrtav i oživio. Koliko ti bolestan trebaš biti, više toga što je on umro. Što je bio izbičevan, što mu je sva krv iscurila iz tijela, sav život je izašao. Da bi novi život po duhu došao, isto tako i u tebe. Taj novi život, trebaš to vidjeti, trebaš to spoznati. Bolest mora otići iz tvog tijela. Slabosti mora otići. Ti ne moraš ni pitat, jer je sila Božja u tebi. Želim da vam to živi danas, da je sila Božja u tebi. Te rijeke koje smo pjevali. Sila Božja u tebi. Duh vječnog života, koji stvara, kreira, koji služi također u tebi. Zato kaže, vjernike će pratiti znakovi. Kaže, u moje ime će izgoniti zloduhe. Ti razumiješ da se oni tebe boje, da imaš vojska anđela iza sebe. Amen. Šta god stane protiv tebe, jači one koji u meni, nego one koji u svijetu. Amen. Onda si, možda si misliš, pa vidi, ono, đavo ima velike vojske, ovo i ono. Vidi, Isus je sam dovoljan. Ali da li znaš da ima 2/3 anđela Božih, a samo 1/3 je otpala? Čak i u tom omjeru je jači. Ako se bojiš, možda neki duh straha se mora odmaknuti. Je svatko tko vjeruje, kaže riječ. Ti, Duh Sveti, ste dovoljni. Bez zagovora svetaca. Sveci možda zagovaraju, postoji oblak svjedoka. Ja bi samo se dobro preispitao ko je taj svetac. Jer svakoga mogu proglašavati svecem, a mi ne možemo to sve istražiti. Ti, Duh Sveti, ste dovoljni. Duh Sveti će naložiti nekom anđelu da nešto napravi. Ali oni su pomoćnici. Mi ne molimo anđele da nešto naprave. Duh Boži je u tebi. Duh Boži je u tebi. Govorit će novim jezicima, kaže riječ.
nemoj tamo ići, tamo moli u jezicima. Vidi šta rade, mahnitaju. Apostol Pavao je rekao, ja molim najviše od svih u jezicima. On se hvalio s time, jer to te izgrađuje. Iako, ako možda ne moliš doma, ako tu čuješ da molimo zajedno, možda tebe i potiče. Čuo sam neki dan, sam gledao, baš sam prije pripričao, jedan sin od pastora, jednog poznatog proroka, je rekao, moj tata je rekao da ćemo moliti svaki dan, 21 dan, od pola noći, pa ono, koliko ide. I ja sam rekao, sad sam ja mlad, ja ću njemu pokazati kako se moli. I oni krenu moliti zajedno, i tata krene, roba šikara, manto robo sam, a sin, o rama karama še, de. I krene prvi sat, ono, izdržavaju još, krene drugi sat, sin već onako ono sjedi, Bože pomogni mi, ne mogu više, a tata lagano, raba šara, manko robo sam. I oko 3 sata sin zaspi, i onda se prije 5 probudi, i ono, kako se probudi, znači ono, kad zaspiš u molitvi, onda nastaviš dalje, ono. I krene ono, baba, dalje kreće. A tata je dalje lagano, ono, već 5 sati, ono, hoda po prostoriji, ide prema izlazu, i sin govori, ga, sad je gotovo, ide van. I tata se okrene i kaže, sad krećemo. O, sada. Amen. Tako da postoje dimenzije i dimenzije. Kaže, zmije će uzimat i popiju što smrtonosno neće im nauditi. Neće ti ništa nauditi, samo posvećuj gospodinu. Onda nađu se oni, ajde, probaj, to nije za danas, ajde, popij otrov. Pa vidi, đavo je to isto govorio Isusu. Ako si sin Boži. Pavle griza zmija, ali nije on išao namjerno stavljati ruku u njega. Ako se dogodi, znaj da imaš stih koji će ti oživiti u tom trenutku. Aleluja. Na bolesnike polagat će ruke i bit će im dobro. Zašto? Jer oni koji vjeruju u njega imaju Duha Svetoga. Neko vjeruju u molitvu. Ne vjerujemo u molitvu koja iscjeljuje, nego vjerujemo u onoga koji iscjeljuje po molitvi. Aleluja. Ako vjeruješ da je Isus iskrsnuo od mrtvih. Isus je govorio, tvoja vjera te iscjeljila često. Tvoja vjera te iscjeljila. Da li je tvoje srce otvoreno iščekivanju da to možeš primiti? Ja znam ove velike službe, neke poznate, kad imaju ozbiljne iseljenja, oni pripremaju dugo ljude na očekivanje, na iščekivanje. Da srce iščekuje. Ne ono, idi na iseljenje, neko moli za tebe. Evo, idem, ajde. Ajde da probam i to. Znaš ono. Neko živi u tebi, iščekivanje. Jer nevjera može zaustaviti Božju silu. Isus nije isto mogao u Nazaretu mnoga čuda činiti. Kaže, ljudi su mrmjeli, pričali, ko je taj, vidi ga, drvodjelin sin, postoju familijarni. Ali ja ti želim reći da čak ni na mene ne trebaš gledati, nego Bog te može direktno dodirnuti. Amen. Petrova sjena, kažu ljudi, gdje je Petar prolazio, ljudi su dolazili da je sjena isiljivala. Toliko se podigla vjera, toliko su vidjeli stvari da su počeli donositi bolesti na sjenu. Na sjenu. Možda nemaš vjere u svoju sjenu. Ja vjerujem da moja sjena već ovdje može svih dotaknuti. Amen. Samo moram svjetlo ovo dizi staviti dedi prema vama. Mnogi pastori kad ne vide iseljenje, onda kažu ljudima, ti imaš neki grijeh koji koči, nešto u tebi nije dobro, pa Bog te ne želi iseliti. To je laž. Slušaj mi, to je laž. Isus je iseljivo svih. Ako nešto ne uspije, ja isto nekad vidim, nekad ne bude iseljenje, ja nikad neću na osobu staviti teret. Prije ću sebe preispitati, jesam li ja napravio sve što sam trebao, a na kraju krajeva Bog iselio. Jer ako bi ja se uzimao zaslugu, onda bi ja bio zaslužen svako iseljenje, tako, a nisam nego je Duh Sveti. Amen. Znači, to je samo nevjera i nekompetencija nekih. Ne smijemo stavljati nikad težinu na čovjeka, mora biti slobodan tek vjere, te rijeke moraju teći, te rijeke iseljenja moraju teći. Mora da derivati tvoj um, tvoj misli, tvoju dušu. Jer drugi oko tebe će biti u potrebi za time. Jer sve ti želi zagušiti, sve ti želi zaustaviti. Sve oko tebe želi ti uzeti tu istinu. Da stojiš u tome. Da vidiš ono jednostavno evanđelje. Ono što je Isus najjednostavnije govorio. Molite za bolesne. Istjerajte zle duhove. Jednostavne stvari. Činite narode učenicima. On se kaže, čudio njihovoj nevjeri u jednom trenutku. Čudio se, Isus 2 puta, jednom nevjeri, a jednom vjeri.
Ima ljudi koji zbog familijarnosti, nisu mogli primiti ili su čak počeli imati problem sa, doktrinama, sa ljudima oko riječi. Mislili su da su familijarni pa da mogu sad oni odjednom znati više. Trebamo primiti naše iseljenje. Kao što je, kao što su Petar i Jakov rekli, primi ono što imam. Ono što imam dajem ti. Šta imaš? E šta imaš? Šta imaš u sebi? Duha Svetoga, život. Imaš u sebi Duha Svetoga. Djela 5.15. Tako da su na ulice iznosili bolesne i stavljali ih da leže na nosiljkama i posteljama, da bi kad Petar bude prolazio, barem njegova sjena osjenila koga od njih. Ljudi su često kod nas u prerazmišljanjima. Neko je iseljen, joj, molio je onaj za mene, ali nije on, to je Isus, ali moraš paziti, ali ovo, ali sad sto premišljanja. Iseljenje mora biti jednostavno. Mi moramo pojednostaviti Božju riječ. Isus je jednostavno radio neke stvari. Mi trebamo se prestati raspravljati o teologijama i početi čekati prisutnost Božju da nas dotakne, da nas promijeni. Zato mi želimo raditi te noći susrete sa Duhom, da stojimo u slavljenju, da primamo od Njega, da nas dodiruje, da se ne raspravljamo oko teologije, nego da primamo od Njegove prisutnosti. Jer stotine su razmišljanja. Ova sredina je posebno tako. Morate razumjeti da evropsko-američki sustav je grčka filozofija. Pogotovo Europa. To je grčki filozofski sustav. Ovdje su svi umni. U Africi, Aziji i Bliskom istoku su više u duhovni, makar svakojakog duha. Ali ovdje taj um, taj intelekt nam stvara dosta problema. Kaže, jer Bog je ludošću evanđelja htio da spasenje ljudima. Da posrami mudre. Ne možeš u svojoj pameti to postići. I postoji razmišljanje pravednika, govorili smo oko toga. Postoji mudrost pravednika. Gdje pravednik razmišlja na određen način. Kao prvo trebaš znati da si pravednik. Ma ja sam jadan, ma ja ovo, ma ja još griješim, ma ja ovo. Ali vidi, jesi prihvatio Isusa, on te učinio nečim. Nije važno ono što ti govoriš, nego ono što je on napravio. Trebaš se poravnati s onim što on govori. I to će u tebi proizvesti promjenu. Za neke stvari trebaš više vremena. Ja sam trebao vremena, ja sam slušao satima stvari o milosti. Jer ja nešto bi učinio, pogriješio bi, tu bi udario, tamo bi nešto izgubio. Nisam mogao razmišljati da imam naklonost. Da meni stvari idu u moju korist. Ja sam trebao moj um je slušao riječ koja je dolazila u moje srce. I onda je to počelo mijenjati. I nije bilo instant promjena. Ali nakon par mjeseci moje srce je počelo drugačije oslobađati određene stvari. I moj um je počeo izgovarati stvari koje prije nije govorio. I nastala je promjena. Jer ti za ući u novu sezonu ne možeš na stari način. Ako ulaziš u novu sezonu, a ja vjerujem da svi ulazimo. Amen. Svi ulazimo u novu sezonu na neki određeni način. I mi trebamo znati na koji način razgovara. Kaže, isčupan si tame i stavljen u kraljestvo njegovog sina. Svjetlost je došla u tebe. Kaže, ti si svjetlost svijeta. Joj, svjetlost je došla u mene, da li je ušla u mene, da li sam ja dostojan ili nisam. Ne. Ti si svjetlost svijeta, kaže Isus. Amen. Ne samo da je ušla u tebe, nego ti postaješ svjetlost. Ne samo da te opravdao i da je on postao pravednost u tebi, nego si ti postala pravednost Božja. Možeš biti održan kao lav, jer ako si opravdan u miru s ocem, ti znaš tko si, znaš šta ti pripada. Jer kaže u riječi da je isceljenje za djecu. Isceljenje za djecu. Ti kad spoznaš, ti znaš šta ti pripada. Amen. I to ne znači da ne treba moliti za ljude i aleluja, sve to super, jer kad molimo za ljude, onda ljudi osjete prisutnost i vide kako Bog radi i onda znaju i oni sami kako biti strenirani za dalje, za druge dodirivati. Mi trebamo vapiti za tom Božjom mudrošću. Aleluja. Jer Božja snaga nas mijenja. Božja radost nas mijenja. Jer ti počneš onda vidjeti svoju svrhu. Na drugačiji način nego što si prije razmišljao. Jer dok smo tjelesni, još uvijek nas vuku tjelesne strasti ili osjetila i svijet nas privlači. Ali u duhu moramo
moramo duhovnim očima vidjeti ono što se događa, a nije vidljivo našim očima. I onda nas Bog vodi u jednoj drugoj dimenziji koja u stvari ti također daje zadovoljstva. Jedina stvar koju nećeš više imati je nećeš ulaziti u smicalice neprijatelja koje te odvode u smrt. Ti dalje možeš uživati. Možeš biti u raznim područjima koje te zanimaju. Možeš biti u bilo čemu. U umjetnosti, u zabavi, u bilo čemu. Ali dovodiš slavu njemu jer on se želi proslaviti kroz tebe. On želi da ljudi vide njegovu slavu na tebi. Da li to znaš? Da ti stvari uspijevaju, da se stvari događaju, da njegova sila bude u tvojoj slabosti aktivirana, njegova milost je dovoljna za sve što ti je potrebno. Usmjeri se na njega. Usmjeri se na ono što ti on govori. Nemoj ulaziti u tumu i sram. Sam previše išao? Nemojte ulaziti u tumu, tugu i sram. Postoje stvari koje te vuku nazad. Bog ti nije dao duha straha. Sram je nešto što neprijatelj želi nabaciti na tebe. Bog te želi očistiti od svega toga. Ti nisi odbačen, odbačena. Bog te prihvatio. Šta te briga što bilo koji čovjek kaže? Što bilo koji čovjek kaže? Možda ćeš nekad doživjeti još malo dodatnih odbacivanja. Možda ćeš još neke stvari izgubiti. Da te sad ne plašim. Znaš zašto? Da shvatiš da ti je on dovoljan za sve. I onda kad to shvatiš, kad tvoje srce bude potpuno to što ima, onda se stvari pokreću u svim smjerovima. Jer Bog te želi pripremiti da možeš primiti ono što ima za tebe. I traži pravedni upravitelj. Amen. Može slavljeni doći ovaj dok. Da rijeke poteku iz nas. Jer ja vjerujem, kao što je pjesma bila, ne samo iz nas, nego iz države naše, kroz nas će poteći u druge zemlje. Iz tih drugih zemlja će poteći u druge zemlje, u druge gradove. Jer Bog ima planove za, ne samo za nas, nego i za nacije. Za nacije, da se promijene sve žive strukture na njegove. Hvala ti, Isus. Oh.
isceljenje u tebi, preplavljuje tvoje misle, tvoje emocije, iscjeljuje, donosi promjenu, jer Duh Boži boravi u tebi. I te reke su u tebi, ne čekaš ih izvana, nego iz tebe te korijeke.
Nekome se otvara dar tumačenja jezika. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Slaviš Gospodina i dolazi ti neke stare stvari iz prošlosti. Možda pokušavaš slaviti, ali možda imaš, tvoja duša je povezana za neku svađu doma ili za neke stvari iz prošlosti. Možda još uvijek neke stvari od prije 10-20 godina. Možda su neka neispunjena očekivanja, neki snovi koji nisu ispunjeni i tvoja duša je vezana na te stvari. Vrijeme da ti kažeš svojoj duši sada, da kažeš svojoj duši. Je dušo moja, slavi Gospodina. Dušo moja, slavi Gospodina. I ne samo to, nego da ulaziš u novu sezonu i da stare stvari te više ne mogu zaustaviti. Da ti kažeš svojoj duši, dušo moja, ulazimo u novu sezonu. Odmakni se od prošlosti. Nek se maknu sve stare stvari. Dušo moja, ulazimo u novu sezonu. Okreni se prema naprijed. Gledaj naprijed ono što Bog ima za tebe. Let it flow, let it flow. Oh, let it flow right here, right now. Let it flow, let it flow. Da se osjeća pojačana anđelska aktivnost i
zato što smo naša srca uštimali u zajedno, u jedno srce. I očekujemo od njega i vjerujem da se Duh Sveti želi još više pokrenuti. I anđeli se ovdje pokreću među nama. I obratimo pažnju, naše srce postavimo još i više u slavi. Slava ti Isus. Jer danas ćeš otići doma sa svojim čudom. Možda, vjerujem da i one, i možda karcinomi da će pucati danas. Usmjerimo naša srca. Povećamo našu svjesnost prema njemu. Slavimo ga svim srcem. Zajednično. Svi zajedno. Vode radosti. Dok sad idemo
isceljenje možda može doći tu naprijed. Stoji u prisutnosti. Da stoji ovdje u prisutnosti. Vjerujem da, da gospodin vas želi iscijeli danas. Dođite bliže. Jahve, Rafa,
će se sad. Ja govorim da nek se makne svaki artrit i sada u Isusovo ime. Stanu Isusovo ime, budi slobodan. Bore me, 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 budi iscijeljen. Oprosti, bore me. Jakve tvoj iscijeljen, jakve rade. Dragi Boži, u tvoja pluća.
pobjednika, on će se objaviti. Da ga može slaviti ko nikada više, ko nikada što nismo. Hvala ti za tvoj dan, za zdravlje u kući. Slavika, on će se objaviti. Slavika, on će ti se otkriti. Straži ga, on će se objaviti. I kada su postojale kočnice opozicije, vidim kada je gospodin skinuo od vas neke određene stvari. Jer taj plan koji vi imate nije samo za vas, nego je za čak i ono širu publiku. I vjerujem da će se u 7. mjesecu ove godine pokrenuti nešto što će vam dati, vidim, mikrofon u ruke, odnosno dat će vam glas oko toga. Dat će vam glas oko toga da se pokrenete. I nemojte misliti da je bilo koji plan koji gospodin dade nešto preveliko za vas, jer svaki Boži plan je prevelik za nas, amen. Ali on je taj koji nam daje pomoć, koji nas osnaži. Hvala ti, Oče, što si skinuo duhovne pritiske nad nekim ljudima ovdje. Postoji nešto što te guši, što te koči, ali danas su anđeli raskinuli taj utjecaj. U Isusovo moćno ime. Gospodin te poziva da se okreneš od svega, od prošlosti, od razmišljanja krivi, od idola, od svega što zamučuje i zamagljuje njegovu silnu i moćnu riječ i prisutnost njegovog duha u tebi, u tebi, u tvojoj nutrini. Danas je dan slobode. Danas je dan slobode da mogu rijeke poteći iz tebe i za druge. Da stvari te ne koče više. Ja proklamiram da to što te kušilo više neće doći natrag u Isusovo moćno ime. Duh Sveti nek te osnaži, nek te podigne, nek pucaju svi okovi, nek pucaju svi okovi. Dosta,
nek svaka religija pukne u Isusovo moćno ime, od Tvoje prisutnosti, od Tvoje slave, da ostanemo bez riječi, da ostanemo bez riječi. Hvala Ti Isuse što nas dotičeš, dotiči nas i dalje Duše Svete. Žedni smo Tebe, žedni smo Tvoje prisutnosti. Dobrota me Tvoja traži i ne odustaje.
traži i ne odustaje. Dobrota me tvoja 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 traži. Nikada ne zemlji. Iz svečinog tamog si mjera i čitav život moj ti dobra si sa svakim dahom koje i sve života mog si vjera i čitav život moj ti doba. Sve oko me, sve oko me,
Thank you.
Doći naprijed, samo ćemo polagati ruke na vas, ako želite, nećemo možda imati vremena za duže neke proročke riječi, ali samo dođite naprijed, ono. Možete nastaviti dalje s ovom pjesmom, možete doći i moliti naprijed, možete maknuti ovu tu zezalicu. Let it go, let it go.
poradi na tebi, ne brini se. Kroz tvoje grlo, kroz tvoje usta, kroz tvoje cijelo tijelo.
Let it flow, let it flow, let it flow.
neke oslobođenja. Hvala ti, hvala ti.